Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Mi radimo jednu zahvalu zajedničkog izleta ili zajedničkog vikenda u gradu Varaždinu. Ovog puta smo bili isto na vikendu od petka do nedelje. Zahvaljujemo se Ljerki, našoj gazdarici apartmana koja nam je iznajmila lijepi apartmančić u centru Varaždina. Zahvaljujemo se nadbiskupiji iz Varaždinskoj katedrali. Varaždinskoj biskupiji i našem vodiču po katedrali, znači velečasnom Marku. Da. I zadnji posjet koji je bio u tom danu, zapravo dan prije Varaždinske katedrale, u obilasku starog grada Varaždina, odnosno dvorca, nekadašnjeg dvorca dvorca Varaždin. Ne, nego kako se zvala muzej, obitelj. Muzej Varaždin, ali dvorac je bio obitelji Erdedi. Tako. I uz znak pažnje nam je naša vodičica Arijana poslala jedan vodič. Vodič muzeja Arijana nam je poslala znak pažnje jednu knjigu, zapravo mislim da je navela u mailu da je to bio vodič cijelog dvorca koji smo imali za cijelog muzeja zapravo. Da. A sad ćemo vidjeti kako se izgleda, malo je to bolje zapakirano. Eto, šta reći drugo, zahvaljujemo se svim koji su s nama radili nekakvu suradnju, gdje smo bili, znači, u gostima, što bi se reklo, i koji su nam htjeli napraviti suradnju za naš zajednički kanal koji se zove Gordana i Dražen i koji ćemo prezentirati. Evo našeg vodiča koji smo zeli. Evo to je taj vodič koji smo dobili, kao što vidite. Evo ga. Ovo je naslovnica. E, ovo je zadnja stranica, isto je poređena. Da. Samo da ja vidim gdje mi je kamera. Ispričavam se. Evo, kao što vidite, isto su pražne stranice. Tako je. Kulturno-povijesni odjel Gradskog muzeja Varaždin. Tako vodič kroz stalni postav. Tako je. Evo, još jednu zahvalu od nje, draga Gordana i Dražen. Sve, šta? Ovaj vodič, evo vodiča. Hvala na svemu, Arijana. Evo, kao što vidite, dobili smo i jednu zahvalu od strane našeg vodiča. Da. I, znači, Varaždin 29.11.2022. godine. Evo kad je, kada je poslano. Da. A sad idemo malo gledati, listati zapravo. Oho. Da, evo, kao što vidite, ovo je prvi dio, znači, pokazana je maketa koja je inače u prizemlju dole kako se odmah uđe u muzeji. Je li to ona maketa grada? Mislim da da. Da, ulazna kula stopom i to kao što vidite na prikazu makete. A ja ću vam ukratko pročitati šta je. Tlocrti staroga grada, to je znači ovo prvi dio. Onda znači ulazna kula stopom, dvorište s bunarom. Znači to je raspretka koja je nekad u 16. stoljeću bio grad, znači ograđen i napravljen grad Varaždin u 16. ili 17. stoljeću. Mislim da negdje čak i piše. Znači, dvorište s bunarom, recepcija, oružje, topovi, a da sad malo piše, malo dvorište, lapidari, gotička kula i prizemlje. Znači, to piše kak je, ovo je tlocrt zapravo ulaznog portala u muzej, kako se ulazi. A mislim da bi u produžetku trebala biti da
prvi pa drugi kat, evo to su kratki kratki tlocrti zapravo. Drugi kat, eto kaj, što je Gordana, što je Gordana bila rekla, znači drugi kat, prvi kat vam je sve napravljeno. E sad, kulturni i povijesni odjel gradskog... Da, to vam sve piše ovoga, polako ide. Da. Eto, da vidite malo dvorac Varaždina koji nisu imali priliku biti u gradu Varaždinu, na kojima je jako teško doći za u grad Varaždin. Eto, možda ćemo napraviti digitalnu knjigu od ovog vodiča, ali to moramo pitati za dozvolu, da li to smijemo, pa ćemo probati... Ja, čak možda i oni imaju nešto tako slično. Moramo pitati ih prvo, da li imaju... Pa ćemo probati to sve metnuti u 3D funkciju. E sad, mi ćemo vam samo ovako pokazati da vi vidite gdje smo se mi točno svugdje nalazili. Evo nekadašnji dvorac kako je nekada prije izgledao. Znači, iznad slike piše Stari grad na razglednici iz 1912. godine. Dobro, sad to više. Evo, to vam je Stari grad Varaždin iz 1918. 1912. godine. Tako je izgledalo. Da. A daj sad napravi, probaj se prisjetiti gdje smo mi, ako je to tu napravljeno. Da li je napravljeno, znači ono gdje smo mi prolazili, da im samo malo pokažeš slikice ili je to sve, mislim čak i da nije. Čekaj, stali. Jel ima orižija? Stali samo malo. Prva soba je bila muzeološka koncepcija stalnog postava, samo malo. Da, sad vam tražim ono gdje smo mi bili. Evo, to bi bio što? Da piše šta je slika. Iz 1928. Evo, jedna stara slika. Tako je. Evo grba Erdedija. I još jedna od... Samo malo. Pa li je to grb Erdedija ili još... Jel su dvije zapravo obitelji koje su... Sa Erdedijima isto bili, ne mogu se sjetiti kako se zvala obitelj tam. Evo ga, to su grba, ali mislim da su... Mislim da je to samo njihov. Ispričavam se. Samo krenu, mislim da bi trebalo natrag pisati šta je grbovi su što. Uglavnom, grb obitelji Erdedi. Dalje idemo, znači ovo je ulazak, samo malo. Tu se prije što se dođe do glavnog ulaza muzeja, znači prolazi se kroz jednu ulaznu kulu, a ta ulazna kula, to je ulazna kula Staroga grada i tako počinje, znači, razgled. Unutra je jedan top, kao što vidite. Evo, tu je malo više, jedan dalje u dvorištu se ima jedan bunar stari. Dobro. E, i ovo je ova maketa. Prijavni prostor, recepcija, znači maketa grada kako je izgledao u 17. stoljeću. Krajem 16. stoljeća, krajem 16. stoljeća, ispričavam se, to je ta maketa. Nadam se da ćemo je negdje vidjeti i veću.
Onda ide povijest grada Varaždina, polako se ulazi, polako se ide po različitim prostorijama, samo da vidimo po postavu se šeća. Mislim da to nam tu nije. Nije to nekako drugačije slagano. Isprava bila je trećega da grad postaje valjda. Znači kaj, ajmo ovako, kupit će se skener pa ćemo mi to sve skenirati, ali moramo tražiti dozvole. Pa da si onda ljudi to u miru. Dobro, evo mi ćemo, pokušali smo vam pokazati, ali stvarno je malo da. Nezgodno ovako listat. Listati i tražiti to, pojedine evo, stvari. Evo mogu ja dok Gordon malo priča o gradu. Ja ću sad samo baciti oko ovako. Znači, vi kojima je poznato, Varaždin je jedno vrijeme bio glavni grad Hrvatske. Do velikog požara koji je, samo malo morala bi vidjeti ako to postoji. Te slike postoji, trebalo bi postojati. Dobro, pa da točnu godinu kažem, čekaj. To sam ja baš sad krenio. A tražiti? Da. Evo ga, tu je. Znači, s prikazom Svetog Florijana, zavjetna slika. Ali to ti manje više je ona rekla. Znači ono samo je prođeš kroz taj zid. Znači, jer to je ima u njezinom dijelu. Uglavnom, mislim da je sad nedavno i muzejski video izašao. Da. Kao što ste vidjeli u muzeju, mi smo bili, evo ja sam se sad prisjećam malo, znači do tog velikog požara kojeg sam godinu, nažalost, zaboravila. Evo, soba. Evo, mi ćemo vam se probati prisjetiti, znači to je soba u kojoj smo mi boravili, snimili video, imate ga u videu. Znači, to ćete se probati prisjetiti. Slobodno ti dalje pričaj. To što smo te vidjeli bila je soba cehova. Tako je. To su se nekad različiti majstori, znači isti majstori uživali u cehove, recimo ceh obrtnika, pa ceh zlatara i tako. Evo, ovo je isto u toj sobi što smo nalazili, više ćete naći u prethodnom vodiču digitalnog sadržaja koji smo snimali u zajedničku u dvorcu, zapravo u muzeju, pardon. I da sad ne idem iz detalja u detalje, mi ćemo probati tražiti dozvole, naravno nećemo. Ali u muzeju je isto sve sa vodičem da. Opisano, rečeno sve. Eto, šta je. Imate gotičku kulu koju smo isto boravili tako. Tako da. To je prva kula koja je bila. Da. I sa, to je inače. Samo malo da im kažem, pokažem još jedan put i kažem, objasnim o čemu se radi, kao što vidite, a to je rekla i vodička u ovome, u videu koji ste gledali, a vjerujem da ste svi gledali, ova gotička kula, to je najstarija kula, znači, vidite ovaj tu dio gdje je kao ograda postavljena, to je nekad bio ulazak u dvorac, znači glavni ulaz u dvorac. Dobro, i sad ćemo još malo otići do sredine i tu ćemo video mi započeti zatvarati, a onda ćemo vam probati skenirati knjigu. Pa je bilo i suđa, znači i postavljen stol kak je nekad izgledao u bogatim kućama, bogati ručak ili večera ili već koji dio obroka, lijepo je bilo, to ste isto mogli vidjeti u. Ali imate jedan, u jednom dijelu videa čak imate jedan poseban detalj. Evo, je bila, to je ovo što je Gordana sad prije nekih desetak sekundi rekla, to je ovaj stol i kako nekad su, pretpostavljam, stari plemići imali za svoje goste ili kad u svojim kućama. Onda dalje smo malo prošetali na brzaka kroz stoljeća. Mislim da smo iza ovoga prošli, sad bi trebali doći do toga negdje. Je, mislim da je prvo, daj
Evo i tu smo boravili također. Znači tu je Gordana zvonila sa zvoncem. Da, u kapelici, to sam zaboravila reći. Bili smo u kapelici. Svetog... Kažem, vi opet koji ste vidjeli Lovre, kapelice Svetog Lovre, to je bila privatna kapelica dvorca. U vrijeme dok su plemići, znači bili ti koji su vladali gradom Varaždinom i stanovali u tom dvorcu, oni su imali svoju privatnu kapelicu, tako da su mogli biti slaviti mise bez dodira sa ostalim, ako su, kako bi rekla, dobro. Ništa. Mi ćemo probati tražiti, mi smo vam sad malo ukratko da samo to vidite, ukratko to rekli, a za to sve ćemo drugo tražiti dozvole i onda ćemo probati ili ćemo dati to... To bi nas koštalo, Koliko to stranice ima uopće? Evo tu ste stavili. Ništa. Dobro, uglavnom evo, to je bio vodič kulturno-povijesni odjel grada muzeja, gradskog muzeja Varaždin, ne. Kao što ste vidjeli. Ukratko, eto, zahvaljujemo se. Ako je ikad od vas bio u Varaždinu, ili namjerava ići obavezno posjetite muzej. Da. Koji... Muzej grada Varaždina. I eto, mi se zahvaljujemo... Ispričavam se još jedan put. Mi se zahvaljujemo ravnatelju muzeja, tako je. Ravnatelju, zahvaljujemo se koji na velikoj dušnosti. Koji nam je preporučio, odnosno koji je preporučio vodiča koji će nas voditi i odmah nju, tu gospođu izabrao, kako nam je sama gospođa rekla u jednom trenutku, da se odmah nije sjetio i... Da. Mi se zahvaljujemo gospodinu ravnatelju koji je sam pročitao naš upit, zapravo koji smo poslali upit na mail dvorca i koji je sam prihvatio takav jedan projekt i stvarno nam je odabrao odličnog vodiča muzeja, vodičicu zapravo, i koja je stvarno odradila stručan posao, znači... Ona inače profesorica povijesti. Povijesti umjetnosti, između ostaloga. Znači, napravila je sam intervju kroz, vodeći nas kroz muzej, znači sve... I nas pouč, interaktivno, znači postavljala nam pitanja što se sjećamo iz povijesti, sa satova naših satova povijesti iz škole, recimo. Jer to se i spominje u školi, jer je ipak grad Zagreb bio, bože, tek kasnije postao glavni grad Hrvatske nakon tog velikog požara. A zašto je bio prije ovog Varaždin glavni grad, jer je carica Marija Bože, austrijska carica koja je u to vrijeme vladala, znači tamo napravila kao nešto u smislu današnje vlade, kao gradsko zemaljsko, kako bi se to zvala tad, znači kao vladu je osnovala. I tako je, zato je Varaždin jedno vrijeme bio do tog velikog požara koji je bio, inače je bilo više požara, ali nakon tog velikog požara je znači sjedište Hrvatske premješteno u Zagreb. Tako je. A mi se... A o tome vam lijepo piše u jednoj knjizi Marija Juri Zagorka, naša poznata spisateljica, po čemu sam se i sjetila u stvari toga, ne samo iz povijesti, što se spominje iz povijesti, nego se spominje i u toj knjizi. To vam je Kontesa Nera, sad ne znam točno koji je dio, jer ima više dijelova, pa pročitajte svakako tu knjigu. Da. A mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Pozdrav.